Velika gužva u Čakovcu na 20. razmjeni sjemena iz ekološke i biodinamičke proizvodnje dokaz je da su građani svjesni važnosti zdravog i kvalitetnog uzgoja sjemena. Ovu već tradicionalnu razmjenu organizira Društvo za biodinamičko gospodarenje duga iz Čakovca, koje postoji od 2001. godine, a broji oko 40 članova. Razmjenu organiziramo iz razloga što je cilj naše udruge podizanje svijesti pojedinca i zajednice o nužnosti življenja s prirodom. Mi kao poljoprivrednici nužno nam je i bitno da imamo zdravu zemlju i zdravo sjeme. Za tu zdravo sjeme, za zdravu zemlju bitno je to zdravo sjeme. I to nas naravno je potaknulo da sami uzgajamo svoje zdravo sjeme. Na razmjeni je sudjelovalo oko 20 sjemenara koji su ponudili stare sorte raznih vrsta žitarica, ali i povrtnih kultura. Međimurska zemlja pogodna je za razvoj ekološke proizvodnje. Na naše imanje dolazi u godinama Aleks Podolinski, pionir biodinamike, i bio je oduševljen s našom zemljom i reke da moramo zahvaljivati Bogu kad imamo takvu zemlju. Samo naravno ne znamo i čuvati. Mogu reći da smo i pioniri u upisnicima ekološko poljoprivredi koja je počela davne 2001. godine, da je među prvih 15 bilo nas 7 iz Međimurja, pa onda znate da je to upravo bio jedna okosnica ekološko poljoprivrede u Hrvatskoj. Znači, možemo reći Međimurje broj 1 po ekološkoj poljoprivredi. Nažalost, mogu reći samo nažalost, situacija u ekološkoj poljoprivredi je se ona proširila, ima više broj proizvođača, ali smo ostali na nekakvim, kako bi rekao, stagnira. Mislim, ima malo ako pratite, a najbolje vam statistika pokazuje, pogledajte stranice Ministarstva poljoprivrede, što se sve proizvodi pod ekološkom poljoprivredom. Zbog današnjeg ubrzanog načina života sve više ljudi domaću hranu ne proizvodi u svom vrtu, a cilj je, kako ističu u udruzi Duga, kod ljudi podići svijest o vlastitoj proizvodnji hrane. Da smo mi oni koji propagiramo ekološku poljoprivredu i ekološku proizvodnju iz jednog prostog razloga, da ljude osvijestimo, da ljudi počinju proizvoditi doma sami za sebe. Da pokušavaju prepoznavati proizvode, okuse, a ne samo vizualno kupovati i samo hrljiti. Neću govoriti gdje, znaju oni gdje nabavljaju hranu, gdje nabavljaju jeftinu hranu. Začetnica ekološke poljoprivrede u Hrvatskoj, Zlata Nanić, ovu je razmjenu upotpunila predavanjem u kojem je zainteresirana upoznala sa svojim putem kroz prirodnu prehranu. Pa ja sam uvijek uzgajala svoje vlastito sjeme zato što jednostavno kod nas nije bilo bio sjemena. Sad ga se već može nabaviti za manje površine, za velike još uvijek to treba ići na uvoz ili otići na putovanje u inozemstvo. Pa ja i danas uzgajam sjeme za vlastite potrebe, a isto tako rado razmjenjujem sa ljudima, jer za nas male vrtlare je to itekako važno. A tu treba nekakvog znanja. Ljudi uopće ne znaju kad može pokupiti sjeme, kako ga sačuvati, kako ga pobrati i tako. Tako da to isto treba i određeno znanje i iskustvo, i na neki način i razmjena iskustava, da tako kažem, jer nas praktički baš nekad su naše mame to znale, a mi smo onda mlađi to izgubili, a ja sam to učila poslije na vlastitim greškama često puta. Ekološka proizvodnja hrane u Hrvatskoj kroz godine se sve više razvila. Svim uzgajivačima dostupna su zaštitna sredstva i stručna literatura, pa nisu prepušteni sami sebi. Još uvijek nismo tamo gdje bi možda mogli biti, ali ipak stvari se kreću na bolje. Tako da mislim da je, osjeća se veliki, veliki pomak u tih 35 godina kad sam ja počinjala. Ipak ljudi su sve više osviješteni, neke osvijesti bolest, neka mala beba pa žele svom djetetu dati zdraviju hranu. Tako da ja mislim da je sve više ljudi ipak tih koji žele ili sami uzgojiti ili barem podržati ekoproizvođače i zbog sebe i zbog okoliša i zbog budućnosti djece. Razmjena sjemena bila je prilika za dijeljenje iskustva, ali i upoznavanje s biljkama koje su većini proizvođača možda nepoznate. S obzirom na veliku zainteresiranost građana, nema sumnje da će ovakva tradicionalna druženja biti posjećena i u budućnosti.